Iako će mnogima zvučati nevjerojatno, činjenica je da je hrvatski jezik u 17. stoljeću bio jedan od 6 svjetskih jezika. Hrvatski se jezik učio na najpoznatijim europskim crkvenim učilištima. O tome su nedavno pronađena 2 dokumenta u Vatikanu koje je izdao Zbor za širenje vjere. U tim se spisima naređuje da se na svim visokim crkvenim školama i sveučilištima uz hebrejski, pučki i klasični grčki, aramejski i arapski, mora učiti i ilirski, to jest hrvatski jezik. Tako je hrvatski jezik postao obvezan predmet na sveučilištima u Bolonji, Padovi, Milanu, Beču, Ingolstadtu, Kelnu, Parizu, Toulouseu i Madridu. Hrvatski jezik izabran je kao najljepši i najpogodniji za objavljivanje crkvenih knjiga potrebnih slavenskim narodima. A danas... da ti pojem, o jeziku milom tvom i mojem. O preslatkom glasu onom u komu te mile majke usnivahu slatke bajke. Koga šaptom i romonom duši ti se svijest probudi, te ti spoznaj uvidje da ti bolje nije nigdje do na tvoje majke grudi. Po njemu te svijet poznaje živa, na njem ti se budućnost osniva. Zato uvijek k njemu teži, u njegovo jato hrli, oko njega mi se grli i u čvrsto kolo veži, pa ti neće vremeniti burni trijesi da nahude. Po jeziku dok te bude i glavom će tebe biti. Ljub si, rode, jezik iznad svega, u njem živi, umiri za njega. Po njemu si sve što jesi, svoje tijelo, udo svijeta, bus posebnog svoga cvijeta, u naroda silnoj smjesi. Bez njega si bez imena, bez djedova, bez unuka. U prošlosti sjena puka, u buduće niti sjena. Dobrodošli cijenjeni gosti, poštovani profesori i dragi učenici. Promišljanjem o našem hrvatskom jeziku i prekrasnim stihovima Petra Preradovića pozdravljamo vas na ovom svečanom otvorenju 29. Smotre Lidrano za učenike osnovnih i srednjih škola grada Zagreba. Ja sam Vinka i učenica sam prvog razreda osnovne škole Antuna Gustava Matoša.
A ja Nikola i učenik 4. razreda Prirodoslovne škole Vladimira Preloga. Naše su dvije škole već godinama zajedno domaćini ove prekrasne smotre u kojoj se slavi ljepota hrvatske riječi. Nego, reci ti meni, Vinka, imaš li ti tremu? Tremu? Nemam tremu. A ti? Ja bome imam. Iako to malo smiješno izgleda kad nas ovako vidite, zar ne, a? Nego, ja bih te nešto zamolio. Da mi pomogneš ako negdje zapnem. Znaš, meni ti je ovo gore nego odgovarati fiziku. Ne bih znala. Fiziku imam tek za 6 godina. Blago ti se. Nego, Nikola, prihvatimo se mi ozbiljnoga posla. Dakle, danas će nakon ovoga svečanoga otvorenja započeti 29. smotra Lidrano u kojoj će učenici osnovnih i srednjih škola grada Zagreba svojim djelima sudjelovati u literarnom, novinarskom i scenskom izričaju. Pa odmah na početku pozdravimo gospođu Jelenu Pavičić-Vukičević, zamjenicu gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića sa suradnicima. Gospođu Irenu Cajner-Mraović, zastupnicu u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Gospođu Štefku Batinić, ravnateljicu Hrvatskog školskog muzeja. Gospodina Ivana Vavru, direktora školskih novina. Gospođu Barbaru Roko, državnu izbornicu za Lidrano 2020. Zahvaljujemo i našem domaćinu, satiričkom kazalištu Kerempuh. A sada molimo da nam se obrati gospođa Jelena Pavičić-Vukičević, zamjenica gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, i otvori 29. smotru Lidrano za učenike osnovnih i srednjih škola grada Zagreba. Hvala lijepo, draga Vinka, dragi Nikola. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam u ime gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, u svoje osobno ime i u ime cijele Zagrebačke gradske uprave. Također bih vas posebno pozdravila i u ime pročelnika Gradskog ureda za obrazovanje, gospodina Ilice Lovrića, koja je ovdje s nama. I doista, evo, od srca želim vam srdačnu dobrodošlicu na 29. Lidranu, ovdje u satiričkom kazalištu Kerempuh. Uvijek je lijepo doći i na ovako svečan način otvoriti priredbu, manifestaciju koja pokazuje koliko su naša djeca kreativna i koliko se itekako mogu izraziti kroz stvaralaštvo u nakladničkoj djelatnosti, novinarskoj, ali isto tako u svim ovim kategorijama u kojima se i natječete. Vi ćete naravno na svim tim natjecanjima pokazati najbolje od sebe i ja vjerujem da nagrade i priznanja jednako tako neće izostati. Biti ćete na ponos i svojim učiteljima, svojim mentorima, ali i svojim roditeljima i gradu Zagrebu i našoj domovini u cjelini. Danas je za nas doista radostan i poseban dan. Posebno zato što evo upravo dolazimo sa otvorenja ne manifestacije, ali useljenja glazbenog učilišta Eli Bašić u nove prostore u bivšoj vojarni u Vlaškoj ulici. To znači da je danas za nas dan kada na neki način slavimo umjetnost i našoj djeci i našim mladima omogućujemo da rade i stvaraju na najkreativniji način u najboljim mogućim uvjetima. Ulagati u djecu, u mladost, u bolje uvjete, misija je i ove gradske uprave sa
gradonačelnikom Bandićem na čelu i svih nas koji svakodnevno pokušavamo podići standard u odgoju i obrazovanju, ali i u mnogim drugim djelatnostima u našem gradu. Zato znamo da je naš grad prepoznat kao grad djece, grad mladih, grad umjetnosti, grad velikih postignuća, grad ljudi, mladih i onih odraslih koji putujući svijetom pronose ime našega grada, postajući tako najbolji ambasadori grada Zagreba, glavnog grada Republike Hrvatske. Poštovana djeco, poštovani mladi, želim vam na ovom natjecanju da pokažete najbolje od sebe i da ostvarite najbolje rezultate. Da vas ta sjećanja, te emocije i ta prijateljstva koja ćete steći tijekom ovog 29. Lidrana doista prate kroz cijeli život. I da poneki od vas, možda upravo tu gdje su pokazali da imaju jednu kreativnu, jednu stvaralačku notu, odaberu upravo ta zanimanja, znači kao svoju buduću karijeru kojom će itekako pronositi ime našega grada u zemlji i svijetu. Svim vašim učiteljima i mentorima čestitam od srca. Nastavite tako i vjerujem da ćemo se mnogi od vas, a i mi zajedno s vama, jednako tako družiti i ove godine na dodjeli nagrada Baltazar, nagrada za najbolje učenike i mentore koji ostvaruju najbolje rezultate na državnom natjecanju, kakvo je i Lidrano. Dopustite mi još na posljetku čestitati i zahvaliti našim dugogodišnjim vrijednim organizatorima, ravnatelju škole Vladimira Preloga, gospodinu Stiću, i ravnatelju škole Autona Gustava Matoša, gospodinu Jurčevu. Nadam se da ćemo se družiti i narednih godina, a da će sva ova djeca i svi ovi mladi s kojima danas zajedno na neki način otvaramo ovo natjecanje, doista to natjecanje, ali i svoje školovanje ponijeti u najboljem sjećanju, u perspektivi, u budućnost, u svoju novu karijeru i da će u toj karijeri i u svom životu biti jednako ovako uspješni. Zahvaljujem od srca, te 29. Lidrano, Zagrebački Lidrano, proglašavam otvorenim. Hvala vam lijepo. Zahvaljujemo gospođi Pavičić-Vukičević. Evo, u ovom je trenutku i službeno otvorena 29. smotra Lidrano za učenike osnovnih i srednjih škola grada Zagreba. Zaplješimo, zaplješimo. Odmah na početku pozdravimo plesni studio Step by Step i njihove dvije plesačice Ritu Sinanović i Hanu Samarđić, finalistkinje svjetskog prvenstva u stepu. Njihova je voditeljica gospođa Jasminka Zajec. Dakle, Rita, Hana i Doing My Thing. Yeah.
Zahvaljujemo Riti i Hani. Na državnoj smotri Lidrano prošle je godine sudjelovao Filip Jarak, učenik 6. razreda osnovne škole Antuna Gustava Matoša. Poslušajmo njegovu izvedbu teksta Zvonimira Baloga, ljubiti, ljubiti i samo ljubiti. Filipova voditeljica je profesorica Marija Đerek. Sigurno se pitate tko sam ja. Ja sam stvor užasno spor. Svaki predio zemlje jednako mi je drag. Ma koliko putovao, još nisam prekoračio kućni prag. Sigurno se pitate kako je to moguće. Moguće je jer čuda se svakodnevno događaju. I svijet je prepun čuda. A ja sam jedno jedinstveno čudo u što ćete se sami uvjeriti. Samo, morate biti strpljivi, jer ja sam neobično spor. A spor sam, jer mi se nikamo ne žuri. Uzalud mangupima brza vozila, koja su stvari spora. Odbijali se svo vrijeme koje su trošili, da bi se vozilo opravo obrisalo iz gladi. Da bi ga se vodilo na preglede, na registracije, na produženje registracije. I time nisu istrpljena sva čekanja. A ja nemam auto samo zato da bih dobio na brzini. Zvuči nevjerojatno, zar ne? Nemam čak i bicikl koji je mnogo zdraviji i praktičniji. Tko, na primjer, jede samo ciklu, može se kilometrima voziti na biciklu. Ja nemam ništa, a imam sve. Nemam čak ni role koje klinci toliko vole. Jer ja sam pješak, a kad si pješak, nema griješak. Pješak biti je divota. Možeš preko kuće, možeš preko stabla, možeš preko plota. Sline mi srebrne. Ja sam k tome neobičan pješak, jer nemam noge. Zapravo imam jedno, ajmo to tako reći, veliko stopalo. Čudno, ha? Ali svijet je prepun čuda. Zar nije čudno da svijet uopće postoji? Da smo svi izrasli iz poljupca? Kako je samo veliko čudo što vidimo jedni druge. Da možemo razgovarati i čuti jedni druge. Čujete li me? Da! Ama znam! Rekao sam vam da nemam ništa i to je dobro. Ja imam samo usta za pričanje i za pravilje poljubaca. Ja pijem rosu s lista. Kada sam žedan, slistim tri lista i osjećam se okruglo, biserno i lisnato. I samo da znate, živim uglavnom od salate. A obožavam i divlje jagode. Uvijek se zapitam, pa zašto je jagoda podivljala? Volim debele, rumene, vrtne jagode. Kad samo pomislim na njene sokove, pođu mi sline. Sline mi srebrne. Da bih usno, ne moram kao što to ljudi čine, brojiti novce. Mene uspavljuje šum sokova što se pretače u bilju. U proljeće me budi buka što je pravi korijenje kad raste. Kad cvijeće raste, ono pjeva. Proljetni zborovi cvijeća su nešto veličanstveno. A vrtovi? Vrtovi su predivne operne kuće. Kazališta, galerije, za koje mi ne treba ulaznica i sve to na neki način moje vlasništvo. Kao što vidite, ja imam rogove. Moji rogovi su moje druge oči i uši. S njima gledam na kraj svemina i slušam govor daljine. Jako inako nemam ništa, posjedujem sve, u svemu uživam. Moji su svi vrtovi, svi vinogradi, šume i polja. Moja kiša i sunce, moje su jagode, koje imaju oblik sunca i srca, oblik ljubavi. Slina mi srebrne, pa ja sam samo spor izvana, ali sam beskreno brz iznutra. Sa mojim antenama, ja sam isto dobro na zemlji i u društvu anđela i bogova. U me
čitav svijet. Ja sam njegova vaza. Moj srebrni trak, to su milijarde zvijezda. To je mliječna staza. Sazdan sam od neobičnih živčanih stanica. A za mene, nema granica. Zahvaljujemo Filipu i predlažem da se još malo opustimo uz još jednu plesnu točku. Pozdravimo dva plesna para, Lana Orlović i Borna Miletić, učenici 3. razreda Prirodoslovne škole Vladimira Preloga. I Hana Rabadan, učenica 7. razreda Osnovne škole Nikole Tesle i Matija Rabadan, Hanin brat, učenik 2. razreda Prirodoslovne škole Vladimira Preloga. Njihov akrobatski rock'n'roll nastao je prema pjesmi Ledena, Toše Proeskoga. Po našem starom žutom soliteru priče idu u istom smjeru, svi govore da si ledena, a kad te vide ti si uvijek sama, nećeš ni da pričaš s nama, baš si slatka i vrlo dosadna. I ne znam ko je luta se na tebe pali, kad ti nešto u glavi pali. Zanosim se jako često i dobro znam gde mi je mjesto, a mjesto je moje kraj tebe. A ja sam opet lud pa se na tebe palim, jer samo ja ti u glavi palim. Obući ću se bijelo, čisto bijelo, providno uz tijelo, a tvoje crne oči, oči crne gledat će me vrelo. Uzat ću peru, iz 3. gimnazije koja je prošle godine na državnoj smotrili drano izvela monolog prema tekstu Luigija Pirandela Šest lica traži autora. Jelenina je voditeljica profesorica Valerija Bilić.
Ja sam udovica. Upravo se na tome temelji moja životna drama. Ja nisam žena. Ja sam majka. A moju dramu u potpunosti sačinjava ovo četvero djece koje sam dobila od dvojca svojih muškaraca. Drugi čovjek koji bi trebao biti ovdje je mrtav. Prvo su mi sina otrgnuli iz grudi, gospodine. A onda, nakon toliko godina udaljenosti, ja jednostavno nisam mogla odgonetnuti kakve osjećaje on, moj prvi čovjek, u sebi gaji prema njoj. Od srama, gospodine, od srama ne mogu to ni izgovoriti. Silovao mi je kćer. On. Da, on. Moj prvi čovjek. Dragi moj gospodine. Kako će on prikazati svoju plemenitu grižnju savjesti? Ako ga vi poštedite činjenice da jednog lijepog dana, nakon što vi je pozvao da skine svoju odjeću, otkrio da je posrnula žena u njegovu naručju. Ista djevojčica, gospodine. Ista djevojčica koju je čekao na izlazu iz škole. Kada upadnemo u grijeh, gospodine, za sve grijehe koji slijede, odgovoran je onaj tko je bio uzrokom pada. Zar ne? Pa za mene je to bio i jest on. Svi mi imamo asa u rukavu. E pa moj je as patnja. Patnja koja jednostavno nema kraja. Ali ja sam živa. Ja sam živa i prisutna. U svakom trenutku svoje patnje. Zahvaljujemo Jeleni i još jednom pozdravimo plesni studio Step by Step, koji će izvesti show s dance točku Greta Thunberg. Važno je sve što čini svatko od nas. Voditeljica je gospođa Jasminka Zajec. This is not a drill. My name is Greta Thunberg. We are living in the beginning of a mass extinction. Our climate is breaking down. But we can still fix this. You can still fix this. To survive, we need to stop burning fossil fuels. Lots of solutions are talked about. There is a magic machine that sucks carbon out of the air, costs very little, and builds itself. It's called a tree. Nature is a tool we can use to repair our broken climate. Right now, when we need nature the most, we're destroying it faster than ever. Up to 200 species are going extinct every single day. Much of the Arctic ice is gone. Most of our wild animals have gone. So what should we do? It's simple. We need to protect, restore, and fund. What the world needs now is low, sweet love. It's the only thing that there's just a little of. What the world needs now is low, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans
and reverse enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is low, sweet low. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is low, sweet low. No, not just for some, but for everyone. Protect us. Tropical forests are being cut down at the rate of 30 football pitches a minute. Where nature is doing something vital, we must protect it. Restore. Much of our planet has been damaged. But nature can regenerate, and we can help ecosystems bounce back. What the world needs now is low, sweet low. It's the only thing that there is just a little low. Everything counts. What the world needs now. What you do counts. No, not just for some, but for everyone. Zahvaljujemo plesnom studiju Step by Step i pozdravimo Petru Šušku i Maranu Borić, učenice osnovne škole Antuna Gustava Matoša, koji će prema tekstu Zvonimira Baloga izvesti kratku scensku igru Mravi bukva. Njihova je voditeljica, učiteljica Ana Vidaković. Ja bih se za vas udao. Jeste li vi nešto za udati? Mi bukve se ne bi udali za vas. Ne udajemo se za mravove. A mogli vas malo oženiti? Ni to. A omužiti? Ne možete i ne budite dosadni. Kad vas ne mogu to, mogu li vas bar malo zaručiti, zanožiti, zavratiti, zatrbušiti, zasurliti? Nama bi to bilo svejedno, samo da je nešto. Kupio bih vam narukvicu. Navratnicu. Natrbnicu. Nasurlicu. Niste prilikom. Osim toga, nas bukve se ne zaručuje. Ne zanožuje, ne zavraćuje, ne zatrbušuje, ne zasuruje. Mi nemamo ruke, noge, vrat, trbuh, niti suru. Kako to? Tako ste veliki, a ništa nemate. Pogledajte malo bolje, možda se ipak nešto nađe. Imamo stablo, deblo, grane, liš.
lišće, korijen. Dobro, onda bi vas ja, gospođo Buku, zastablio, zadeblio, zagranio, zalistao, zakorijenio, zabukvio. Ali, gospodine Mrave, što vrijedi kad se mi ne udajemo? Nego što se vi, Bukve, što se vi? Ja bi to! Mi se zelenimo, pa se njižemo, pa se cvrkućemo u proljeće. Dobro, onda bi se ja za vas zazelenio, zanjihao, zacrkutao. Ja sam se odavno u vas strašno zacrkutao. Ali već se jedna ptica u me zacrkutala. Što da onda radim? Ako vam je po volji, gospodine Mrave, možete se u me zatrčati. To je jedino što još imam slobodno. Evo nas na samom kraju svečanog otvorenja 29. Smotre Lidrano. Svima želimo puno uspjeha, a najbolji neka dostojno predstave svoju školu i grad Zagreb na državnoj Smotri Lidrano 2020. Da. Ovaj svečani program završavamo pjesmom Ive Robića Tebi grade moj. Pozdravimo Anu Keblar, Antonija Frančića, Jakova Uremovića i školski zbor Prirodoslovne škole Vladimira Preloga. Njihova je voditeljica, profesorica Bernarda Lokner. Come on.